Ova priča je o razmaženom bogatašu koji dane provodi opuštajući se na plaži, a noći tulumareći sa stilom. Nema nikakvih odgovornosti ni briga, samo živi svoj san. Ali sve se mijenja kad upozna djevojku koja mu preokrene cijeli svijet. Počinjemo s Asli Manzoy, jednom od vodećih poslovnih žena u Jazici grupi, velikoj tvrtki za nekretnine. Njezin tata i njegov poslovni partner pozovu je na hitan sastanak. Tvrtka je pred bankrotom i postoji samo jedan način da se spasi – izgraditi luksuzni hotel sa 7 zvjezdica na elitnoj plaži zvanoj Kezm. Ako to uspiju, u roku od godinu dana nadoknadit će sve svoje gubitke. Tip po imenu Ege, sin njezinog tatinog partnera, posjeduje 25% zemljišta i on odbija bilo što odobriti. Asli je kao, čekaj, nije li to onaj tip koji je otišao u Ameriku prije nekoliko godina? Ispostavilo se da je se vratio i živi u Kezmu stalno. Kažu da je on ultimativni bogataš, lijen, razmažen i ne radi apsolutno ništa sa svojim životom. Tako Asli kaže, super, prepustite to meni, razgovarat ću s njim. Ovo mogu riješiti za 5 minuta. Njezin tata predlaže da povede svog dečka Yaman sa sobom, jer je poznat po tome da je prilično tvrdoglav. Ali ona je previše samouvjerena da bi prihvatila pomoć. Pakira svoje torbe i odlazi u Kezm. Prva stanica, restoran morskih plodova. Ali prije nego što uopće naruči, zgodan konobar joj prilazi i iznenadi je jelom, govoreći da je to njezin poseban obrok za najljepšu djevojku u restoranu. Ispostavilo se da je to Ege, ali ona to još ne zna. Asli, misleći da je on samo običan konobar, ponaša se snobovski i kaže mu da će prvo probati prije nego što da svoje mišljenje. On joj čak svira glazbu i malo flertuje, očito uživajući u njezinom stavu. Ona je potajno zaintrigirana, ali i dalje hladna. Proziva ga, jeste li rekli da ovo ima ružmarin? Jer prilično sam sigurna da je ovo indijski bosiljak i mrzim ga. Uzme zaloga i prstima ravno s njezina tanjura, pojede ga i kaže, o da, u pravu ste. Zgađena, kaže mu da promijeni jelo. On joj donese tjesteninu umjesto toga i drsko kaže, ako se ikad osjećate usamljeno, bit ću u kuhinji. On je promatra cijelo vrijeme iz daljine, očito zainteresiran, ali naravno ona ga ignorira. Pokušava flertovati s njom, a ona pukne. Prebaci se u puni mod vozača minibusa i počne vikati na tipa. Ege se ponovno pojavi sa svojim prijateljem kako bi smirio situaciju i kaže svom prijatelju, da, možda izgleda kao princeza, ali zvuči kao ulični borac. Zatim dodaje, zapravo, sviđa mi se ta kombinacija. Odvede je na piće da se smiri i klasični cenk pita je li je već vidio. Ona ga udari klasičnim o, ne opet ta rečenica. Pokušava je šarmirati govoreći da vidi tugu u njezinim očima i da joj je netko sigurno slomio srce. Da, neću ovo raditi, vodi me kući. Je očito se nadajući da će je ponovno vidjeti. Sljedećeg jutra ona se priprema za svoj stvarni poslovni sastanak s Idžom. Njezin asistent joj kaže da je pristao na sastanak, ali želi to učiniti na plaži. Asli je već sit toga kako stvari idu. Šalje poruku svom asistentu. Samo mi pošalji lokaciju i poštedi me stava. Vozi se i stiže na ovaj zadivljujući komad zemlje, kao ozbiljno raj na plaži. Ali čim izađe iz auta, zgrožena je gužvom. Previše djevojaka na plaži, previše sunca, previše zabave. I iskreno, ona je poslovna žena. Ona nije došla ovdje tulumariti, došla je sklopiti posao. Pita za Ege i netko joj kaže da surfa, trebao bi se vratiti svakog trenutka. Val je udari ravno u lice i pogodite tko je iza toga. Osim što, iznenađenje, on nije samo konobar, on je Ege, tip koji posjeduje zemlju, restoran, cijelo mjesto. Asli je potpuno šokirana. Čekaj, ti si znao tko sam ja jučer. On se podsmijehne, da, ali nikad nisi pitala. Pokušava ostati mirna i traži kavu da smiri živce. Što želiš? Ona ga malo ismijava pitajući, dakle, zarađuje li tvoj restoran uopće novac ili je ovo samo besplatni strastveni projekt? Ali to ne podnosi.
Vi ljudi bacate novac kao da raste na drveću, dok smo mi ti koji se mučimo da ga zaradimo. I za zapisnik ne poslujem sa ženama. Jao, to ju je pogodilo. Ali Asli, shvaćajući da neće ništa postići s takvim stavom, mijenja taktiku. Bili smo prijatelji kad smo imali 5 godina. Govori mu da je tvrtka pred bankrotom i da im je ovaj hotel potreban za opstanak. Ugovore i lijepo ga zamolila da potpiše. Odvodi je na rub plaže i kaže: ovo je moj svijet i nema šanse da ga uništim. Objašnjava da će izgradnja ogromnog hotela ovdje blokirati vjetar, a ako nema vjetra, nema surfanja, a to mu je neprihvatljivo. Asli pokušava uljepšati ponudu. Izgradit ćemo odmaralište, spa, čak i sportski centar. Mogao bi voditi cijelu stvar ako želiš. Zrenja na njezine cipele i doslovno je izbaci. Ona je ponižena i juri u svoju hotelsku sobu, zovući svog asistenta. Iskopaj sve o ovom tipu. Ne može biti tako čist. I Egeovog tatu potpuno frustrirana. Ovaj tip više brine o vjetru i valovima nego o stvarnoj hrani na stolu. Ali ipak, na rubu smo bankrota, a on priča samo o prirodi. Ipak, traži više vremena. Imaš 30 minuta? I odvodi ga na vožnju brodom preko zaljeva koji izgleda točno kao njegov dragocjeni kezm. Što ako jednostavno preselimo cijeli tvoj život ovdje? Isto more, ista vibra, ali bez hotela koji bi ti uništio mjesto. Ali ostaje hladan. Zašto ne izgradiš svoj hotel ovdje i ostaviš me na miru? Ostajem gdje jesam. Tvrdoglav je, arogantan i iskreno malo iritantan, ali vidi se da se s njim događa nešto dublje. U ovom trenutku Asli shvaća da borba vatrom protiv vatre ne pali, pa odlučuje promijeniti strategiju. Sljedeći dan odlazi u opsadu, glumeći opuštenost. Gle, shvaćam. Neću te uvjeriti, pa sam mislila da ću se jednostavno motati nekoliko dana, razbistriti glavu, možda čak i naučiti surfati dok sam ovdje. Jesi li za to da me podučavaš? A još uvijek se ponaša kao da je alergičan na ljubaznost. Zauzet sam, ali hej, mogu ti preporučiti drugog trenera. On je iz moje škole, ne brini. Asli će poludjeti. I da stvari budu gore, zove je asistentica s nekim novostima. Ispostavilo se da tip nema ništa na sebi. Nema dugova, nema tužbi, čak ni račun za Wi-Fi u zaostatku. Što je s ovim čovjekom? Sljedeći dan se pojavljuje u njegovom restoranu, pokušavajući se pomiriti. Čak mu je donijela onu biljku, bosiljak, znaš, onu koju je prije pomiješao. Jesi li zaljubljena u mene ili nešto? Ni šefice. Zatim joj zalupi vratima pred nosom. Ali odustaje li Asli? Iste večeri ga pronalazi kako se druži i ponovno ga suočava. Dakle, hoćeš li me podučavati ili što? Konačno popušta. Budi na plaži točno u 9 ujutro. Ako zakasniš, treniram nekog drugog. Je tamo rano, stoji na pijesku. On joj dobaci mokro odijelo kao da je to izazov. Hladan je, distanciran, pa čak i kad je podučava surfanju, on je takav. Jesi li zaljubljena u mene ili nešto? Ali odustaje li Asli? Iste večeri ga pronalazi kako se druži i ponovno ga suočava. Dakle, hoćeš li me podučavati ili što? Konačno popušta. Budi na plaži točno u 9 ujutro. Ako zakasniš, treniram nekog drugog. Je tamo rano, stoji na pijesku. On joj dobaci mokro odijelo kao da je to izazov. Hladan je, distanciran, pa čak i kad je podučava surfanju, očito joj namješta neuspjeh. On želi da odustane, ali ona ne ide nikamo. Dok je ona zauzeta pijeskom u očima i valovima u lice, Asli otkriva nešto golemo. Ege ima poslovnog partnera po imenu Nimli, što je veliko kršenje ugovora jer njihov sporazum kaže da nijedna strana ne smije imati neregistrirane partnere. Ako to može dokazati, može ga potpuno izbaciti iz uprave. Ona se uzbudi, spremna da napade, ali dogodi se nešto neočekivano. Ege, mrzovoljan i tvrdoglav, počinje se zagrijavati za nju. Čak je vodi da upozna njegove prijatelje i oni su potpuno zapanjeni. Vi ste Asli Mansoj, izvršna direktorica. Te noći obavljaju malu plažnu tradiciju gdje svaka osoba baci kamen u more nakon zalaska sunca i zaželi želju. Asli se pridružuje. Uzme kamen, baci ga i tiho zaželi. Molim te, samo potpiši taj prokleti ugovor. Zeze,
Nazove je njezin asistent. Bili ste u pravu, Nimli je njegov partner. Treba nam samo malo više informacija da bismo izgradili slučaj. Sada Asli ima 2 problema. Blizu je da ga legalno sruši, a nekako joj se počinje sviđati. Dok njuška oko bara na plaži ugleda Nimlija, Egeovog tihog partnera. Ako to može dokazati, može izbaciti Egea. Bod za Asli. Ege je iznenadi. Odvede je na svoj omiljeni komad zemlje, bujna polja s konjima koji slobodno lutaju. Čuvar pretpostavlja da je Asli njegova djevojka. Asli ispravi ovratnik i kaže: buduća poslovna partnerica. Zapravo, mi vodimo tvrtku nakon što se stariji umirove. Ona pokušava jesti artičoku nožem i vilicom. Ege je zadirkiva i pokaže joj pravi način. Čuvar kaže Asli da je Egeov otac uzeo od majke kad je bio mali, a zatim ga poslao u internat u inozemstvu, pa je odrastao bez obiteljske topline. Ege primijeti da šapuću i izgleda posramljeno. Padne noć i moraju prenoćiti jer je cesta zatvorena. Ege zauzme krevet i ostavi joj kauč. Ege se šali da Asli nikada neće skočiti u more, previše zabrinuta za svoju kosu. Ona zaroni prije nego što on završi rečenicu. Baš tada Yaman se pojavi nijotkuda. Vidio ju je kako se smije s Egeom. Istina je da Asli nikada nije voljela Yaman, samo se smirila. Ona upozorava Egea: ako nas odbiješ, mogli bismo te tužiti. Nimli nije u dokumentaciji i mogao bi izgubiti sve. Ege slegne ramenima. Mogu se sam brinuti za sebe, ali hvala na savjetu. Iste večeri pozove je na ručak kod sebe. Način na koji se ponaša prema njoj pokazuje da se zaljubljuje u nju. Sada Asli ima novu dilemu. Treba li zaštititi svoju karijeru ili sve riskirati zbog ljubavi? Priznaje da nikada nije živjela ni za što osim za posao. Vjerojatno sam iskočila iz maternice ravno na sastanak uprave, šali se. Njezina majka je pobjegla s drugim muškarcem i ostavila je s ocem. Od tada joj je tata bio cijeli svijet, a poslovni razgovori bili su njihov jezik ljubavi. Biti ovdje s Egeom osjeća se kao prvi pravi život koji je ikada okusila. U ovom trenutku Asli osjeća da želi odmor od Istanbula. Razmišlja o više putovanja i konačno življenju za sebe. Kaže Egeu da se počinje pakirati i planira se uskoro vratiti. Možete vidjeti na njegovom licu da ne želi da ode. Sljedećeg jutra zove je asistentica. Sastanak uprave počinje za sat vremena. Zašto se još niste vratili? Ali Asli je rastrgana. Trebam li ostati ili otići? Na kraju ona odabire njega. Gurne svu tvrtkinu dramu po strani i ostaje. Kasnije tog dana Ege je vodi na svečano otvorenje izložbe umjetnosti njegovog prijatelja. I baš kad stvari izgledaju savršeno, pojavi se Yaman, tip s kojim je u osnovi izlazila iz osjećaja krivnje. Ovo je Asli, moja djevojka. Ona je samo došla ovdje da te uništi i uspjela je. Ušla je u tvoj laptop i iskoristila te datoteke protiv tebe na sastanku odbora. Ege je potpuno zatečen, izjuri van. Asli trči za njim pokušavajući objasniti, ali on je slomljen. Ne želim te više vidjeti, kaže slomljeno. Asli se vraća u Istanbul. Srce joj je slomljeno, uglavnom zato što zna da ga je povrijedila. Na posljetku dolazi sastanak odbora, onaj na kojem će potpisati ugovor za odmaralište na plaži. Asli ustaje i šokira sve. Ne potpisujem. Neću biti dio ovog projekta. I tako je ambiciozna poslovna žena riješila krizu tvrtke i dobila svoj sretan kraj. Nakon svega što su prošli, Asli ne ide kući. Umjesto toga odlazi pravo do Egeovog restorana. Dok sunce polako tone iza horizonta i zlatne zrake obasjavaju Kezm, ona ga pronalazi, samog zamišljenog, ali kao da je čekao baš nju. Bez riječi prilazi mu. U tom trenutku više ništa nije važno, ni hoteli, ni ugovori, ni prošlost. Samo njih dvoje na obali mora pod zalaskom sunca. Ljubav je pobjedila.